Glazbena škola Franje Kuhača je u Slavljeničkom ozračju. Za prvih sto godina klavira u Osijeku organiziraju prvo natjecanje za mlade pijaniste Damir Sekošan. Prema riječima ravnateljice Sunčane Bašić radi se o čovjeku koji je zadužio grad i koji je svoj život posvetio klavirskoj pedagogiji. Bio je iznimno cijenjen profesor, osnovao je na tada područni odjel Muzičke akademije Zagreb u Osijeku, koja je sad evo baštinik na Umjetničkoj akademiji u Osijeku klavirskog odjela. Tako bio je suradnik naše škole i profesor našoj školi dugi niz godina, tako da smo mi zapravo nekako izniknuli na toj klavirskoj pedagogiji koju nam je profesor Sekošan dao. Natjecanje će se u godini kada glazbena škola Franje Kuhača slavi stotu obljeka osnutka te 190. godišnjicu javnog glazbenog školstva u Osijeku održati u sljedeći četvrtak, petak i subotu u njihovoj dvorani. Nama se prijavilo čak 95 učenika, što nas vrstava zaista u red, možemo reći, najvećih državnih natjecanja u Hrvatskoj. Ne samo to, tu je prisutno 29 glazbenih škola iz cijele Hrvatske, kao i 50 glaz, klavirista, pedagoga koji, rade, koji su radili s djecom i priređivali ih za ovo natjecanje. Dakle, tvrđa će oživjeti sa nekih 300 tinjak gostiju. Slavljenički program obuhvaća i izložbu izvori klaverske pedagogije i koncert otvorenja u oči natjecanja u srijedu 6. travnja, dok je nedjelja rezervirana za klavirski seminar te jedan poseban događaj. To je predstavljanje klavirskih nota naše skladateljice i profesorice, ujedno i bivše učenice i studentice profesora Sekošana Stanke Đambić, na koju smo iznimno ponosni, što je ovom prilikom skladala niz klavirskih minijatura koje smo tiskali i koje ćemo evo podijeliti našim um, nagrađenim učenicima koji osvoje dakle, jednu od brojnih nagrada. Svake se školske godine u glazbenu školu upiše 450 učenika. Osim svoje redovite djelatnosti, jedni su od glavnih nositelja koncertnog života u gradu na Dravi, pri čemu se ističe glazbeni tjedan koji se tradicionalno održava već 65 godina.